Okay, I'm Massimo Mina. I'm the head of section of the delegation of the European Union to Bosnia and Herzegovina, dealing with the social sector, civil society and cross-border cooperation. Gospodin je Massimo Mina, šef sekcije operacije za društveni razvoj, civilno društvo i prekograničnu saradnju delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Kažite nam nešto o ovom projektu. Can you please tell us something a little bit about this project? Yes. This is a project which has been founded from the cross-border cooperation program between Bosnia and Herzegovina and Montenegro. And it is a very interesting project because it looked at the question of the bird conservation and preservation, so the wildlife, not only the birds but also the environment, and it had a lot of very successful results. Ovo je projekat koji je bio financiran iz sredstava za prekograničnu saradnju. Bavili smo se ne samo promatranjem i zaštitom ptica, nego i područjima zaštićenog područja i možemo reći da imamo veoma zanimljive rezultate na kraju projekta. Ovaj projekt je financirala Europska unija. Evo, kažite nam koji je to iznos? The project was financed by European Union. Can you please tell us what the financial means? Yeah. I mean, it is a relatively small project for our financial assistance, about 350,000 euros. It continued over 2 years, actually 26 months. But the most important is that it has allowed to strengthen the cooperation, the joint cooperation between the two sides of the border in Bosnia and Herzegovina and in Montenegro, between the actors which are dealing with the conservation of wildlife and in particular birds. Ovo je projekat za sredstva Evropske unije, možemo reći ne toliko veliki značajnih sredstava, 350.000 eura, koje je trajao 2 godine. Ono što želimo da istaknemo da je cilj i fokus bio u svakom slučaju prekogranična saradnja između Bosne i Hercegovine i Crne Gore sa akterima i partnerima koji su bili uključeni u prezervaciju i zaštitu ptica i područja na kojem obitavaju ptice. Evo, kad se sjetite početka projekta i sada smo na kraju ovog projekta, kakav se napredak vidi što se tiče te suradnje i kad su u pitanju i Park prirode Hutovo blato i Tivatska solila? When you think about the beginning of the project and the end of the project, can you tell us a little bit more about the impact of the cooperation on the area of Hutovo blato in Bosnia and Herzegovina and in Tivatska solila in Montenegro? Yeah. I would say that the most important results for the project is the support to tourism, but a different kind of tourism, not simply, economic activities, but also tourism which is about changing the behavior of people. It's about looking at the behavior of hunters who can work in a sector which is much more sustainable. And that starts with knowing better what are the resources, so what are the type of birds, how many they are, what are the time of the year when they travel around. So in that sense, it's a lot of capacity building with all the actors involved in this project. U svakom slučaju možemo reći da smo radili na jačanju svih partnera uključenih u projekat, ali ono što je važno istaknuti, ovo nije samo turistički projekat koji će dati određenu snagu gospodarskom razvoju, nego smo se bavili projektom kroz turizam kako bi promijenili svijest ljudi koji rade na ovom području, bave se zaštitom ptica, lovaca i na neki način jačanje njihovih kapaciteta za dalji rad u ovom području. Dakle, kažite nam kakva je uloga općine Čapljina u projektu Zaštitimo ptice, očuvajmo ptičja staništa i evo, kakvu korist vi vidite od toga, odnosno kao Čapljinac? Pa evo, pozdravljam prije svega sve slušatelje, sve one koji će nas gledati i mogu reći da od uvijek smo, barem zadnjih par godina, odličnoj suradnji kada je Oksan u pitanju i projekti vezani općenito za zaštitu okoliša, a ovaj put vidimo se radi o projektu koji je napravio, nadamo se, odlične preduvjete za zaštitu ptica, a na području naše općine ima uistinu mnogo tih ptičjih vrsta, kako onih migracionih, tako i onih koje tu obitavaju tijekom cijele godine. Poznato je da u Parku prirode trenutno ima nešto oko 180-185 različitih vrsta ptica, a nazad par godina ih je bilo 245, pa čak i do 254. Moramo se zapitati gdje su neke vrste nestale i što napraviti da se te vrste koje trenutno tu se ne nalaze ponovo vrate na područje Parka prirode Hutovo blato. Pitali ste me
Kakav je interes općine Čapljina? Pa interes općine Čapljina je općenito zaštita okoliša, između ostalog, znači zaštita i parka prirode Hutovo blato, tako znači i ptičijeg i ostalog životinjskog svijeta, prvenstvo bi mogao reći i riblji vrsta, a znamo da nam je rijeka Trebižat dosta dobro zaštićena. Međutim, moramo se potruditi da zajednički sa institucijama vlasti, sa svim nivoima vlasti, počevši od federacije preko županije, tako znači i općine napravimo jednu vertikalu i napravimo malo bolji način upravljanja parkom prirode. Ako zaštitimo to područje, onda će moći i ptice tu nesmetano da žive, a samim tim dobivamo i mnoštvo turista, prije svega promatrača ptica i općenito zaljubljenika u prirodu. Evo, vi imate možda već više pogled na to kakav je odnos Čapljinaca prema prirodi inače. Dugo surađujete i sa ovim nevladinim ekološkim udrugama i slično. Je li se što promijenilo kroz sve te silne projekte? Pa evo, možemo reći, evo, barem ja kao i prosvjetni djelatnik po zanimanju sam primijetio da već od ranog djetinjstva djeca se uključuju u udruge, u nevladine organizacije. Ovdje na našem području imamo dosta prepoznatljivu nevladinu organizaciju Močvara, zatim imamo i još druge nevladine organizacije koje se prvenstveno bave zaštitom okoliša, ali pod ovom zaštitom okoliša podrazumijevam znači čuvanje staništa za ptice i ostale vrste koje se nalaze na području naše općine i za riblji fond. I evo, rekao bih da se prave mnoge radionice i ti djeca od najmanjeg uzrasta, od vrtića pa do ovih najstarijih, da kažem do studenata, su uključeni uvijek u zaštitu. Ja sam Aleksandra Ivanović, rukovodilac službe za održivi razvoj u javnom preduzeću za upravljanje morskim dobrom Crne Gore. U projektu ste zajedno sa općinom Čapljina, odnosno sa parkom prirode Hutovo blato. Evo, kažete nam kako vi vidite taj projekt? Pa, naše preduzeće nije zvanični partner u ovom projektu, međutim mi kako smo početkom 2014. godine dobili nadležnost da upravljamo zaštićenim područjima koje uključuje i Tivatska solila, zaštićeno močvarno područje u okolini opštine Tivat. Na taj način smo se normalno kao budući upravljači uključili u aktivnosti ovog projekta i mogu da kažem da smo imali jednu odličnu saradnju. Dobili smo neke konkretne benefite i neke smjernice, tako da što se nas tiče ovo je jedan izuzetno koristan projekat i nadamo se da će ovakvih saradnje biti i u buduće. Kad su u pitanju suradnje, dakle, između općina, između ove vaše udruge i čapljinskih? Ja, može prekinuti samo. Dulović iz Oxfama, ali na ovom trenutno u ulozi projekt koordinatora na projektu koji finansira Evropska unija, u njihovom projektu prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Projekat oko 360.000 vrijedan, implementiran u Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori. U Bosni i Hercegovini to je Hutovo blato, u Crnoj Gori Tivatska solila. Projekat počeo prije 2 godine kada smo definisali probleme i snimili stanje. I onda tokom ove 2 godine pokušavali da nađemo što je moguće bolja rješenja za sve to što smo definisali kao problem. Naravno, vrlo kratko vrijeme, tako da masu problema smo samo načeli, ostavili sljedećim projektima da je rješavaju, a neke smo i prilično dobro napravili. Znači, trenutno znamo tačno koliki je broj ptica i u Tivatskim solilima i u Hutovom blatu. Znamo koje je stanje u zaštiti tih prostora. Znamo koliko su ljudi zainteresovani, jer kroz ovaj projekat mi smo imali kampanju koju smo nazvali Ptice bez granica, kroz koju je pa najmanje 10.000 ljudi čulo o problemima krivolova, o problemima smanjenja ptičjih vrsta, o problemima devastacije ptičjih staništa. Sa djecom smo jako puno radili, vjerovatno to vam ovi prethodni govornici nisu rekli, a nama je to najdraže jer mislimo da smo usrećili više od 1000 djece iz Mostara, Čapljine, Tivta i Podgorice, jer su imali edukaciju, imali su
svoje radionice na kojima su pokazali šta to oni stvarno misle o svemu ovome, kako to njima izgleda, šta je to zaštita, šta su to ptice, tako da će danas oni prikazati jedan kolaž svojih iz dvije predstave koje su oni pripremili. Lani je to bilo Ptice bez granica, ove godine su Zaštitimo ptice, ali jedna i druga pričaju o ekologiji, o pticama, i pokazuju kako ta djeca u stvari su vrlo, vrlo senzibilna i kako oni vide šta se dešava i njihova rješenja i poruke nama starijima, što je vrlo ovako lijepo u svemu tome. Mnogo ljudi sudjelovalo je u ovom projektu. Evo, kažete nam kakva je suradnja bila između lokalnih zajednica i nevladinih? Jako dobra i moja je uloga koordinator. Znači, koordinirati sve to i na moju veliku sreću zaista nisam imala problema. Sa svim lokalnim zajednicama, sa nevladinim udrugama, sa partnerima na projektu, tako da je to sve funkcionisalo jako fino. Ljudi su, što je najvažnije, prepoznavali svoju ulogu u svemu ovome i bili spremni zaista da se daju, da se na što je moguće bolji način iskoristi sve, i vrijeme, i novac, i ljudski resursi, tako da je stvarno, mogu reći, jako sam sretna, zadovoljna. Žao mi je što projekat prestaje, a s druge strane vrlo sretna što je ono što smo planirali uspjelo. Što se tiče Oxfama, hoće li on i dalje pratiti stanje u Hutovu blatu i u Tivatskim solilima? Oxfam, sve projekte koje radi Oxfam su na neki način vezane sa ekologijom. Tako da će vjerovatno i neki od sljedećih projekata, jer smo prisutni i u Hercegovini, i u Čapljini, i u ovim dijelovima, tako da će se sigurno nešto dodirivati. Trenutno nemamo ništa konkretno, ali uvijek kada imamo mogućnosti trudimo se da na neki način bar nešto napravimo za uopšte stanište to, pa sad na koji način